Posljednju sedmicu Palestinci u Gazi su u mraku. Prekinute su im telefonske i internetske veze. Neki ipak uspijevaju koristiti svoje telefone. Ovdje dođem čim svani. Ova stanica za punjenje ispred bolnice je besplatna. Napunjen telefon traje otprilike dan. Za sad ga možemo koristiti samo za osvjetljavanje. Nema poziva ni interneta, pa ga koristimo kao svjetlo. Da vidimo ceste kojim hodamo i osvjetlimo šatore u kojima živimo. Za sad ne možemo učiniti mnogo više od toga. Nedostatak komunikacija komplikuje dostavu hrane, pomoći i lijekova. Količina pomoći koja dolazi preko prelaza Rafa nije dovoljna. Raseljen sam već 60 dana i još nisam dobio ni jedan paket hrane. Hiljade su poput mene. Bolnice su pretrpane i nemaju dovoljno medicinskog osoblja. Bolnica Naser u Južnoj Gazi među rijetkima je koje još rade, ali zbog izraelskih zračnih napada u blizini mogla bi biti prisiljena na zatvaranje. To bi značilo novo raseljavanje za pacijente i njihove porodice. Nekoliko je pacijenata koji ne mogu ustati iz kreveta. Tu su i raseljeni koji nemaju gdje otići pa su u bolničkim krevetima. Osoblje spava na podu. Nepodnošljivo je. Uvjeti su nepodnošljivi. Jedan ljekar je svojoj kćerki amputirao nogu bez anestezije. Doktor Hani El Faisal objašnjava kako je njegova porodica bila zatočena u kući 15 dana, a uz izraelsko granatiranje rizik odlaska u bolnicu je prevelik. Gdje možemo naći milost? Bože, smiluj nam se. Gdje je muslimanski svijet? U više od 100 dana izraelskog nemilosrdnog rata mnoge su palestinske porodice ostale bez domova. Ubijeno je više od 24.000 ljudi, a suočavanje sa smrću postalo je njihova svakodnevnica. Nedim Kreštalica, Al Jazeera.